Vlada je ocijenila da prema odgovarajućim zakonima mora preuzeti sve u svoje ruke, da je to efektivnije i zbog određenih propusta županijskih vlasti i stožera određenih, ali možda je to i nadmašivalo u ovoj situaciji njihove mogućnosti. Mi preuzimamo odgovornost, dakle prije svega odgovornost. Dakle, da se nikoga ne bi upiralo prstom, evo odgovorna je vlada. S obzirom na mogućnosti izbijanja epidemije, danas sam po prvi put ministar zdravlja donosi takvu odluku, 20 godina naše domovine, donio sam odluku o mjeru proglašenja opasnosti od epidemije na poplavljenom području.